Najljepša hvala djevojkama iz vokalnog sastava Rezonanca. Dragi predstavnici akademske zajednice i gospodarstva, članovi državnih institucija, uvažene dame i gospodo, dragi studenti, jedan veliki pljesak za njih, koji se odgovorili. Velika mi je čast, vam toplu dobrodošlicu na dodjelu nagrada Zlatni indeks za 2014. godinu. Već petu godinu za redom studenti putem Zlatnog indeksa iskazuju zahvalnost svim poduzećima koja su prepoznala značaj mladih snaga i aktivno sudjelovala u njihovom akademskom razvoju. Stoga jedan veliki pljesak za tvrtke. Da je ove godine nagradu Zlatni indeks poželjelo čak 56 poduzeća. Čini se da Oskar ipak nije najpoželjniji kipić godine. Za početak najbolje je da riječ prepustim ovogodišnjoj voditeljici projekta Mateji Mirit. Unaprijed bih voljela čestitati svima vama koji ćete podijeliti jedan od ovih naših divnih kipića na kraj sa sobom.
koji ste svojim radom i svojim zalaganjem zaslužili da studenti mogu ovako lijepo pričati o vama i da imaju ovakve prekrasne reakcije. Nadam se i vjerujem da će ovaj projekt i dalje biti potpora za dalje, poticaj za dalji rad i trud, i vjerujem da će ovaj projekt sve više rasti i napredovati. A ja vam u ime cijele akademske zajednice na kraju krajeva mogu izreći samo jedno ogromno hvala što vjerujete u nas i što nam omogućite da svaki dan sve više rastemo. Za sam kraj želim naravno zahvaliti svim institucijama i svim našim partnerima na moralnoj potpori i na onoj materijalnoj i na stručnoj i na svemu što radite za nas. Svim predstavnicima udruga s različitih hrvatskih sveučilištima i sveučilišta koje su donijeli odluku o dobitnicima ovih naših kipića, i na kraju cijelom ovom timu naravno i svim studentima udruzi e-student koji su zadnjih nekoliko mjeseci jako naporno radili, uz to više manje uspješno polagali ispite da bi mi ovdje danas bili, da bi ovaj projekt još više rastao i napredovao. Iskreno se nadam da se vidimo iduće godine i da ćete uživati u našoj zemlji. Koliko je blaženih osmijeha izmamila danas ovdje. Još jedan veliki pljesak. Da ima sve ostane i to kaže da nas Hrvatska, kada vas nije svijetu, samo ostanite uz nas, ostanite u Hrvatskoj. A sada bih pozvala i Filipa Cintrića, predsjednika udruge e-student, koja je organizator ovog projekta, da nam se obrati s nekoliko riječi. Poštovani predstavnici gospodarske zajednice, poštovani predstavnici akademske zajednice i dragi kolege studenti, ali posebno oni predstavnici gospodarske zajednice koji su do prošle godine bili predstavnici akademske zajednice i naših kolega. Zaista mi je veliko zadovoljstvo da vas mogu u ovako velikom broju pozdraviti na svečanoj ceremoniji dodjele još jedne nagrade Zlatni indeks. Kao što vjerujem da je velika većina ovdje u dvorani upoznata, Zlatni indeks je samo jedan od projekata u organizaciji studentske udruge e-student. Međutim, to je projekt na koji smo mi izrazito ponosni. To je jedan mladi projekt od svega 5 godina, koji je u tih 5 godina u principu polučio iznimne rezultate. Mi volimo reći da je Zlatni indeks nekakva kruna svih naših projekata, nekakav krovni projekt. Zašto? Zato što u principu nagrađujemo poduzeća koja su se iskazala u studentskom životu, koja su poticala sve studentske inicijative i projekte. Prije 11 godina, kada je e-student pokrenut, mogli bismo reći iz garaže, na Ekonomskom fakultetu sveučilišta u Zagrebu, u principu nitko nije ni sanjao da će to izrasti u ovakvu organizaciju. Neću previše dužiti što je bilo 11 godina, reći ću vam samo današnje stanje. Današnje stanje je tako da e-student organizira godišnje, što znači u akademskoj godini od rujna do lipnja, preko 30 projekata. To organizira preko 300 članova volontera koji su podijeljeni preko 20 timova. Od tih lokalnih, možemo čak reći mikrolokacija, prvi projekt je bio vezan samo za Ekonomski fakultet, danas je većina naših projekata na nacionalnoj razini, a mnogi su i regionalni. Isto tako, u ovoj akademskoj godini, odnosno početku ove akademske godine, e-student je sklopio partnerstva sa preko 60 vodećih kompanija i moje veliko zadovoljstvo što je većina tih partnera ovdje s nama. Ja isto neću previše duljiti, zato što svi smo došli čuti tko je u principu bio najbolji u 2014. godini. Samo bih pozvao sve studente koji su ovdje i vaše kolege da se uključe u naše projekte, zato što e-student kao organizacija je u principu postala sinonim za kvalitetu, za vrijedne i marljive studente i za one u principu proaktivne. Ovo što je Mirta govorila, mi smo ona iznimka koja u principu sve to gura naprijed. Isto tako, pozvao bi i poduzeća, odnosno partnere koji nisu još aktivni sudionici naših projekata, da se uključe u naše projekte. I za kraj, možda čak i najbitnije, predstavnike akademske zajednice, profesore, da se uključe u naše projekte, jer su profesori izbor znanja i odlični mentori. Unaprijed bih također čestitao svim poduzećima koje su dobili ovaj naš kipić. Ovo je jedna od nagrada gdje u principu nema gubitnika.
mi smo vrlo jasno to definirali da su svi prijatelji projekata, jer znamo da razne ekonomske stanje ovako onako ne omogućuje svima da sudjelujemo onoliko koliko bi htjeli, ali moram priznati da smo mi izrazito sretni sa svim partnerima. Evo ga, to je ukratko to, hvala vam puno i doslovno priznati da imam čak i tremu, govoriti nakon njih nije lako. Ja nažalost nisam imala priliku tako aktivno sudjelovati u projektima kad sam studirala, nisam nikad ni bila za ovom govornicom, teško da ću ikad biti opet dekan, sigurno neću postati, odnosno dekanica, ali zato mi je iznimna čast na ovaj način podržati ovaj projekt i sudjelovati u ovoj dodjeli nagrada, a čast mi je i najaviti našeg uvaženog gosta, gospodina Miljenka Šimpravu, prorektora za inovacije, transfer tehnologije i komunikacije kao predstavnika sveučilišta u Zagrebu. Mikrofon je vaš, izvolite. Zaboravila kako lijepo izgledaju i moram priznati da možemo čak reći da izreka više ne vrijedi, da ljepota dolazi iznutra, ljepota stvarno dolazi iz obrazovanja. Nije neka pora. Dobro, nema. Najavljam našeg sljedećeg gosta koji će sigurno reći nešto pametnije od mene, gospodina Petra Miševića, savjetnika predsjednika Hrvatske gospodarske komore i voditelja odjela za informacijsku sigurnost i kontrolu sustava. Molim gospodina Miševića da nam se obrati s nekoliko riječi. Hvala vam.
Sada vrijeme je za zlatni indeks. Svaka kategorija nagrada ima dva dobitnika, mala i srednja te velika poduzeća. Pobjednici su birani između 56 prijavljenih poduzeća od strane povjerenstva, sastavljenog od 9 studenata, predstavnika hrvatskih sveučilišta, koji su pažljivo proučavali svaku zaprimljenu prijavu i vršili proces ocjenjivanja. Bili su jako strogi. Ovim putem im se još jednom želimo zahvaliti na njihovom vremenu i trudu. Prva kategorija u kojoj ćemo dodijeliti zlatni indeks je kategorija praksa. Nagrade će dodijeliti Lucija Zgurić i Mateja Mirt, prošlogodišnja i ovogodišnja voditeljica projekta. U kategoriji malih i srednjih poduzeća zlatni indeks dobiva Infinum d.o. Može jedna fotografija za uspomenu i dugo sjećanje s najpoželjnijim kipićem godine. Znači zadovoljna je, sretna je, ne znamo je li očekiva nagradu, ali svakako osmih je tu. Možete i vi obratiti nam se s nekoj priječi. Bila ponosno, jako veselo preuzima peti zlatni indeks, odnosno Oskara, i veselo ko se svim ostalim projektima koje radimo sa studentima i sada i budućnosti. Hvala. Studente i sa nekoliko riječi doslovno se obraćaju svima nama. Zahvaljujem se još jednom gospođi Petrovac Šitić, a slijedi dodjela nagrada u kategoriji stipendije. Dobitnicima će nagradu dodijeliti Marko Božac i Bedran Stanković, članovi ovogodišnjeg povjerenstva. Vojica odredite. U kategoriji malih i srednjih poduzeća dobitnik je, osjećam se stvarno kao da dodijeli Oskara, samo nema onog naratora u pozadnju, Rockwool Adriatic D.O. Poslovno gospođu Anđelku je to što ono možno prijeti poslovno preuzme nagradu i uputi nam nekoliko riječi. Isto tako fotografija za uspomenu i dugo sjećanje. S ovim divnim mladićima. Konačno smo i mi dobili jednu nagradu od studenata. Da, mi imamo najprestižnije stipendije u Hrvatskoj, a naša poruka studentima je da, odite van, ali odite da biste se vratili pametniji, iskusniji i bogatiji. Tako vas trebamo. Odlična poruka.
Zahvaljujem još jednom gospođi Toto Ormuž, a u kategoriji velikih poduzeća dobitnik je Pliva Hrvatska d.o.o. Sada možete zahvaliti svojim kolegama iz Pliva Hrvatske, možda obitelji. Ako želite nešto dodati, možete, ali... Hvala svima i dalje, kolegama u Plivu. A sada nam slijedi kratka glazbena pauza. Uživajmo zajedno uz ženski vokalni sastav Rezonancu, divne djevojke, bivše i sadašnje Feronke. Jedan veliki pljesak za njih. Sastav je poznat da nam donosi pjesama bez glazbenih pratnje. One nisu zbor, nisu klapa, nego ženski glazbeni sastav.
Bravo za djevojke iz Rezonance. Nisam nikad mislila da ću ja kad sam u showbizu izjaviti da ću kćer svoju poticati da studira na FER-u. Svaka čast, još jedan veliki pljesak za ovaj dan. To je kao kategorija akademije. A sljedeća kategorija je ulaganje u studentske udruge i projekte. Dobitnicima će nagradu dodijeliti Matija Blače i Amel Hadžipašić, također članovi povjerenstva ovogodišnjeg Zlatnog indeksa. U kategoriji malih i srednjih poduzeća dobitnik je AVL AST DO. Na Gorana Milkovića, direktora poduzeća, da preuzme nagradu i uputi nam nekoliko riječi. Gospodin Goran, ili možda tu? Mora preuzeti nagradu, ne znam. Poslaću. Da, možda ovo čak prva nagrada u ovom životu, na nekom kvizu u srednjoj školi. Hvala najljepša, zahvalit ću se u ime gospodina Gorana, samo da vidim kako se preziva, Mirkovića. Poslat ću sigurno nagradu i sigurna sam da je on presretan što je podržao naše studente i što ulaže njihov akademski razvoj. Evo, Kipić ću uložiti. Hvala najljepša. U kategoriji velikih poduzeća dobitnik je Lidl Hrvatska d.o.o. Poslovno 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 nam nekoliko riječi. Članica marketing tima u e-studentu. A divne dame će dodijeliti nagradu u kategoriji malih i srednjih poduzeća dobitniku Microsoft Hrvatska. Počinamo da se Thank you.
samo reći da je Ivi meni osobno izvrsna čast sjediti ovdje, surađujemo već zadnjih 5 godina. Ne znam koji je to Oskarić po redu, ali ja moram prije svega reći da sam ja od srca zahvalna studentima, mladim talentima, budućim nadama i sa velikom, evo recimo, ponizno se obraćam ja kao bivši student ekonomije, nisam mogla ni sanjati što će nas ovdje preraste. Hvala vam. Hvala. Prijaviti je svima dragi, svima draga kategorija najbolji i niša. Nešto više o samoj kategoriji i provođenju ankete reći će nam Marijana Pecoja, predstavnica partnera projekta Hemo Market Research. Dakle, 10 najvećih fakulteta je obuhvaćeno ovim ispitivanjem, tražili smo studente da nam kažu ko je najbolji, da kažu ko najviše ulaže u studente, ko se najviše brine o studentima i kod kog bi najviše htjeli raditi. Jel? E sad, znači, sve ukupno smo obuhvatili 502 ispitanika na, kao što sam rekla, 10 najvećih fakulteta i moram reći da je zapravo ove godine bilo jako pusto. Kao što znate, jako vas se puno prijavilo i bila je jako velika konkurencija. Zapravo sve do zadnjeg časa nismo znali tko će pobijediti, naročito u kategoriji velikih poduzeća. E sad, obzirom da je uvijek jedan pobjednik, odnosno u sportu recimo, uvijek odlučuju one nekakve desetinke, stotinke minute, pa ovoga, kako se to vali sekunde, ne znam sad više točno što je, imam malo tremu, ali ovoga, eto. Velika konkurencija, jedan pobjednik, ali želila bi eto, čestitati svima jer mislim da ste stvarno donijeli veliki, dali veliki doprinos studentima. Zapravo, da je moguće, trebali bi svi dobiti ovaj Oskar, kao što smo ga danas nazvali. Slažemo se, hvala najljepša. Mi se već sada radimo konkurenciji sljedeće godine, bit će sigurno opaka kao i ove, ako ne i bolja. Dakle, gospođa Pecoja dodijelit će nagrade zajedno s predsjednikom udruge Filipom Cindrićem, pobjednicima u ovoj kategoriji. U kategoriji malih i srednjih poduzeća dobitnik je... Dovoljni me trebate staviti glas DJ-a. L'Oreal Adria Deon. Gospođa Katja Matić, stručnjakinja za rekrutiranje i edukaciju zaposlenika iz L'Oreala, preuzela je nagradu i možete nam se obratiti. Pa evo, ja se zahvaljam svim studentima u ime kompanije L'Oreal Adria. Naravno, sada kad smo čuli da je konkurencija zaista velika, ova nagrada me naravno još i draža. I zapravo ova nagrada svih naših zaposlenika koji vrijedno grade naš ugled na tržištu rada i ugled među studentima. Ovo je samo potica da radimo i dalje, još više, još i bolje i hvala svima još jednom. Volimo je ja. Hvala, gospođo Matić. A dobitnik nagrade u kategoriji velikih poduzeća je... Pliva Hrvatska. Mislim da ste svi već zapamtili gospođu Petrovac Šikić, pa je pozivamo da ponovno preuzme svoju nagradu. Iako nije predviđeno u protokolu, možete nam se obratiti s obzirom da vam je ovo treći put da ste došli tu. Moram priznat da mi stvarno ovo nevjerojatno, tako da moram organizirati nešto i prigledamo što prije. Obavezno, zovite nas sve. Sad sam iskreno uzbuđena već
stvarno nisam očekivala da ću dobiti treću. Hvala svima studentima, akademskoj zajednici i studentu, svima. Hvala. Hvala vam. Hvala. Hvala. A prije posljednjeg, ali ne i manje važnog dijela ceremonije, dodjele posebne nagrade žirija i uručivanja certifikata prijatelji studenta, iako ste svi prijatelji studenta, slijedi nam još jedan zabavni dio programa. Pri samom dolasku sigurno sam za oko zapela dva mladića, divna mladića s gitarama na leđima, sada ih neće držati na leđima nego u rukama, izvode, kako oni sami kažu, poznatije teme klasične i popularne glazbe na specifičan gypsy swing način. Oni su dinamitni duo Toma Šimunić i Juraj Markač, pa ih pozdravite za veliki prostor. Pozdravljaju naše dua tu čelo, dečki izvoli, mladići, studenti. Thank you.
S obzirom da sam kod ovdje nazočnih vidjela nožice, sigurna sam da bi željeli nazočiti na vašem koncertu. Sljedeći koncert zapravo imamo idući petak i to sviramo u sklopu Histerija, to je ovaj klub Belgium. Nisam znala. Ovaj prostor se otvorio, bilo će Music, pa ako možete, bilo bi nam drago da vas vidimo. Saznali smo s kojeg fakulteta su naše divne dame, a vas dvojica? Ja sam s Filozofskog, a moj kolega je s Fera također. Znači, kuće nema nikog iz Glazbene akademije. Divno! Hvala vam za mladim uvjetnicima što su nam uveličali ovo slavlje i ovu dodjelu nagrada. A sada nagradu koja se dodjeljuje posebnim odabirom povjerenstva poduzeću koje se svojim iznimnim djelovanjem i velikim doprinosom istaknulo u više kategorija koje već duži niz godina podupiru studentske inicijative, a studente smatraju kapitalom budućnosti. Pa da vidimo tko su dobitnici posebne nagrade za 2014. godinu. Nagradu će dodijeliti članice marketinga potpornog tima Zlatnog indeksa ove godine Marina Damjanović i Marija Radi Pačuta. Posebnu nagradu 2014. u kategoriji mala i srednja poduzeća dobiva Nestle Adriatic d.o.o. Da preuzme nagradu i uputi nam nekoliko riječi. Može. Puno talenata ćemo danas otkriti ovdje. Da, skrivim. Prvenstveno, htio bih se zahvaliti, naravno, apsolutno studentima, odnosno intenzivnim mladim ljudima koji su, eto, donijeli taj jedan novi dašak u kompaniju i donose svake godine u kompaniju Nestle Adriatic. Htio bih se zahvaliti svom timu, Emilije, Emilije, molim te, ustani da vidim koji ste. Koja je nešto sve ti je dobro. Sve više te prekaramo od ovdje Oskara. Da. I htio bih se zahvaliti istavno kolegama iz drugih poduzeća koji su, eto, uložili trud da učine ovaj posao poprilično teškim i da jedni drugima radimo što bolje konkurenciju drugih godina. Ovo je dokaz da idemo u pravom smjeru i dokaz jedne divne ljubavi. Hvala najljepša na sve uzdravlje ljubav da nas ovdje poduzeće pomažu studentima u njihovom studentskom životu i hvala puno što ste prijatelji studenta. Posebnu nagradu 2014. u kategoriji velikih poduzeća dobiva Zagrebačka banka. Nekoliko riječi. Dobar dan svima i poseban pozdrav našim dragim studentima. Iznimna je čast još jednom primiti ovu vrijednu nagradu. Evo, kolegice koji su ovdje sa mnom znaju da puno smo nagrada primili, međutim ovo je jedna od rijetkih koju držim na svom stolu i svaki put je ponosno pokazujem. Drago mi je da se pridružuje tome još jedan novi ekipić. Vladice, tvoj stol će očito biti pun. Dakle, hvala još jednom. Ovo je potvrda da je naš doprinos pomoći studentima i svima koji se pripremaju za izlazak na tržište rada da im trud prepoznat. Primamo ovo i kao poticaj i kao obvezu da s tim nastavimo i u budućnosti. Evo, veselimo se da ćemo dalje zajedno s vama raditi. Hvala. Hvala vam da ste želeli, ali hvala svi danas odnosno predstavnicima banaka, a svi studionici Zlatnog indeksa imat će čast dobiti plaketu prijatelj studenta. Jedan pljesak za sve vas ovdje, koji ste dobiti za naše prijatelje, olakšavate život, težak studentski život. Plaketom zahvaljujem svim poduzećima koja su na bilo koji način dala svoj doprinos ne samo na ovom natječaju, već i cjelokupnoj našoj i vašoj mladoj akademskoj zajednici. Mislimo da je vrijeme da zajedno ulažemo u budućnost koju predstavljaju i mladi ljudi i njihovi kolege,
Hvala vam što ste svjesni razlike koju stvarate za studente, jer vi doista, kao što sam već nekoliko puta naglasila danas ovdje, vi jeste njihov prijatelj. Hvala najljepše svima vama, a zahvalnice će dobiti članak e-studenta koji stoji iza ovogodišnje organizacije projekta. Pozdravimo ih jednim velikim pljeskom. Molim redom predstavnike poduzeća da dođu na pozornicu, preuzeti priznanje i naravno da se fotografiraju za uzgomeru i dugo sjećanje. Abrakadabra, integrirane komunikacije d.o. Adakta d.o. Adeko d.o. za privremeno zapošljavanje i Akcija d.o. Arena Centar upravljanja d.o. Aseko Si d.o. Bisnog d.o. Bruketa i Žinić. Kor Inkubator d.o. Kotrulji d.o. Za poslovnu edukaciju. Krov Horvat d.o. Gregorija. Malo ću sporiti. Zanimljala sam se. A prijatelji studenta su i Dobuš Marina Hoteli, Đuro Đaković, Dede. To su naravno dvije radići ljudi. Entrio Tehnologije i EY d.o.
Novartis Hrvatska d.o.o. i PAR d.o.o. Praćenje vozila d.o.o. i Privredna banka Zagreb d.d. Research and Engineering Center d.d. i Splitska banka d.d. Štirija Hrvatska, sustav javnih bicikala d.o. Pokretač i motor društva čeka svjetla budućnost. Nadam se da se slažete. Jedan veliki pljesak za njih, za udrugu za povjerenstvo koje je biralo dobitnike, njih 9, može jedan pljesak za na dobrom putu da povećamo svijest o društveno odgovornom poslovanju te potaknemo poduzeća da se u razvoj akademske zajednice uključe još više. Sigurna sam da će nakon ovakvog dana još više poduzeća prepoznati potrebe i olakšati život studentima. Pozivamo sada sve prisutne da nam se pridruže tu ispred na prigodnom domjenku. Razmijene brojeve telefona, upoznaju se, ako se ne poznaju do sada, razmjene iskustva i možda nekakve tajne kako su došli do zlatnih kipića, odnosno zlatnog indeksa, ovi koji su danas dobili ove vrijedne nagrade. Hvala vam još jednom svima što podržavate mlade snage i što ulažete u njihov akademski razvoj.